U okviru projekta Reintegracija 2, podrška povratnicima u Srbiji. Deset poslodavaca dobilo podršku u vidu opreme, koji će zaposliti 22 radnika. Korak bliže gradnji brze sa Kraljevo-Novi pazar. Radi se procjena uticaja na životnu sredinu. U toku je obeležavanje Nedelje zdravlja usta i zuba. Novopazarski dom zdravlja uzeo učešće u obeležavanju.